أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zaista neizmjerna hvala pripada samo gospodaru svih svjetova i neka je salavat i salama njegovu posljednjeg Božijeg poslanika, miljenika Muhammeda, alejhi salatu ve selam, na njegovu časnu porodicu i njegove cijenjene ashabe i na sve vas ovdje prisutni. Braćo i sestre u islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Prije svega neizmjerna mi je čast i zadovoljstvo i iskazati zahvalnost gospodaru svih svjetova što nas je počastio da danas, odnosno večeras, dočekamo prvu trećinu barek mjeseca Ramazana. Ispostili smo u din islam. Gospodar svih svjetova nas je počastio time, a prva trećina jeste njegova milost. Ja se nadam da će gospodar svih svjetova zaista nas obasuti svojom milošću ovih 30 dana. Večeras ulazimo u drugu trećinu, odnosno koja je njegov magfiret, njegov oprst. I nadam se da ćemo, ako Bog da, u narednih 10 dana u narednoj trećini zaslužiti oprst gospodara svih svjetova. A da je zaista toliko, da kažem, lako i toliko lijepo zaslužiti oprost i toliko se može dobročinstvo učiniti i učiniti nekoma, nekome lijepo i pomoći na bilo koji način, jeste, da kažem, udijeliti sadaku. A sadaka, naravno, znači i dio onog tvog imetka kojim podliježu oni koji nemaju. A sadaka je isto tako, da kažem, ukazati nekome na pravi put. Sadaka je ukloniti s puta ono što čovjeku smeta. Sadaka je, kaže, osmijeh na licu brata muslimana. A isto tako kaže i sadaka je lijepa riječ, odnosno lijep savjet, lijep nasihat, pogotovo starijih ljudi kada ti upute lijepu riječ. I toliko sam zahvalan gospodaru svih svjetova što imam priliku da se družim sa starijim ljudima koji su me uvijek spremni, da kažem, saslušati i onda mi daju svoje mišljenje, svoju refleksiju na ono što sam ja kazao. I nikada se nisam od njih odvojio i nikada nisam napustio taj žemat i tu zajednicu, a da nisam nešto novo naučio. Gospodar svih svjetova kaže i dogovaraj se sa njima. Dogovor, šura, jeste nešto plemenito. Jeste nešto na čemu treba dogovor, ono da počiva naša zajednica, naš ummet. Ono na čemu bismo mi trebali graditi svoj temelj. Gospodar svih svjetova kaže, a kada raspravlja sa njima, onda raspravlja na najljepši mogući način. U drugom ajetu gospodar svih svjetova kaže, a da si grubi i osuran prema njima, kaže, oni bi se razbježali iz tvoje blizine. Prethodnih noći sam govorio koliko je lijepa blagost. Pa sam govorio koliko je lijepo, jeli, da imamo jednu lijepu interakciju, prisnost jednih prema drugima. I vidite sad, kao rezultat i plod svega toga treba da dođe naš dogovor na čemu će počivati sve to. Šura, ono što čini temelj nas muslimana. Sve ono čime nas je gospodar svih svjetova ovdje poslao. I zato jesmo ovdje da se dogovaramo. Zato jesmo da se družimo. Da međusobno ideje te dijelimo, pa da čujemo mišljenje jedni drugih. A ne da odmah jeli da što se kaže kod nas na prvu reagujemo. I zaista bi bilo lijepo da zaista prihvatimo ono mišljenje svoga brata muslimana. I toliko, evo ovoj prijedeni, koliko se već ovdje nalazi. Zaista, svaki čovjek je svaki džematlja koji god mi je prišao uvijek mi je kazao neki savjet. I nikada nisam ostao oštećen i nikada nisam, kada bih postupio po tom savjetu, ispao ili nešto loše, da li bi mi nešto loše ispalo, da bi nešto pogrešno uradio. Samo slijedeći, da kažem, mišljenje starijeg i onoga iskusnijeg koji ima za sebe to iskustvo, a zato nas je gospodar svih svjetova poslao da se savjetujemo, da se dogovaramo, da se družimo, i to je zaista jedan lijep dan, jedan lijep poklon gospodara svih svjetova. Pa zaista ga molim da u barek mjesecu Ramazanu, ako nismo u ovoj prvoj trećini, da u drugoj trećini se što još više dogovaramo, još više družimo. Da još više ostvarujemo svoje ciljeve, svoje planove i da zaista naša zajednica, naš ummet, zaista počiva na tom temelju, na šuri, to jest na dogovoru. Molim gospodara svih svjetova da nas zaista počasti svojim magfirotom u narodnoj trećini i molim gospodara svih svjetova da nam oprosti naše grijehe i da zaista nakon barek mjeseca Ramazana izađemo čišći i bolji muslimani,
nego što smo bili. Amin. Ja rabbala alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.